državnoj razini, ali ishodno tome možemo gledati ove obveze kako bi trebali imati i lokalni dužnosnici. Naime, poanta je da smo mi donijeli kodeks ponašanja državnih dužnosnika u tijelima izvršne vlasti, koji se odnose na članove vlade, ministre i najviše državne dužnosnike, ima ih oko 80 u Republici Hrvatskoj. Konstituirali smo se, evo opet nešto smo komentirali, nas pet smo unutra žene, u četvrtom mjesecu ove godine. I poanta jest ovog kodeksa, pogotovo u odnosu sa poduzetnicima i privatnim sektorom, da određena pravila ponašanja bi trebala vrijediti kada jedan i drugi sektor najviše komunicira. A zašto nam je ovdje to važno posebice? Zato što i prema različitim eurobarometrom i drugim istraživanjima najveći rizik od korupcije uvijek iznad 70% upravo na spajanju privatnog i poslovnog, privatnog i državnog sektora. I kod nas i u EU u razno raznim segmentima. Kodeks sam po sebi utvrđuje određena načela ponašanja državnih dužnosnika u tijelima izvršne vlasti tijekom obnašanja dužnosti. Regulira pravila ponašanja kao pojedina pitanja jačanja integriteta. Utvrđuje određene obveze dužnosnika i uspostavlja našu provedbu kodeksa i sad to nije još jedno tijelo, jer kako znamo, ajmo osnovati još jedno tijelo da riješimo probleme, različite komisije, različite stvari, stvarno ne, barem u ideji. Jesmo dobili preporuka GRECO-a da ga osnovimo kao Republika Hrvatska, ali zadaća je tijela da bude određeno preventivno i savjetodavno tijelo, gdje je poanta da ne dolazi do korupcije, nego dolazi do korupcije, da ne dolazi do korupcije, odnosno da se jača integritet i obrazovanje prije samog dolaženja u okvir kaznenog prava ili određenih prekršaja. I za to bi trebao taj kodeks služiti. E sad, temelj je sav zakonski okvir kojima su uređena pitanja sprječavanja sukoba interesa, ostvarivanje pristupa informacijama i transparentnosti, fiskalne odgovornosti, kao i druge propise iz područja suzbijanja korupcije, uključujući zakonsku odredbu u odnosu na koruptivna kaznena djela i naravno poznavanje, to odmah ide, slušali smo, o pravima zviždača. Ono što je poanta isto da se dužnosnici o ovome trebaju informirati. Sad se to zvuči i ovdje, vraćamo im u klupe, sad će oni sjediti, a šta smo sad napravili s time? Pa nije baš samo tako, jer do sada smo već održali te prve naše edukacije i moramo reći da je, što mi je posebice drago, puno pitanja bilo postavljena na zatvorenom dijelu vezano uz ponašanje i odnos pogotovo prema privatnom sektoru. I ta obveza kontinuirana edukacija je nešto što imaju liječnici i kada se to uspostavi sigurno ne bi smjelo štetiti, odnosno trebalo bi pomoći da se promijeni u jednom dijelu kod nas kultura integriteta koja se odvija u komunikaciji između poslovnog i javnog sektora. Prema tome, ono što smo mi uveli je također i mogućnost ovim kodeksom, mogućnost povjerljivog savjetovanja, znači mi transparentno objavljujemo na našoj web stranici o čemu smo razgovarali na svim sjednicama. Imali smo već neke zahtjeve, ali ne u tom situaciji želimo omogućiti da dužnosnik ima apsolutno zajamčeno pravo ako neki nešto ga muči, to bi bilo izvrsno da koristi ne samo nas ili bilo koga drugoga, određenu mogućnost dobivanja savjeta kako bi se trebao u određenoj situaciji ponašati. Koje su to situacije, pogotovo, naime sve što ulazi u posao, pogotovo oni koji su vezani ili iz Ministarstva gospodarstva, financija ili bilo koje javne nabave, to hvala Bogu imaju sva ministarstva, vezano za ove grane što sam vam već rekla, prava i općenito djelatnosti koje se tiču poslovanja i privatnih tvrtki. Naime, malo smo država i oko toga ne smijemo bježati, ne možemo bježati, ali to nužno ne znači da svako naše poznanstvo ujedno je koruptivna radnja, ali znači da se mi u pojedinim situacijama trebamo znati odnositi prema osobama koje znamo i inače i birati one kako treba po zaslugama, a ne po nekakvim drugim okolnostima.
što je važno, da ovaj kodeks regulira, malo sam listala našu knjigu koju ćemo imati promociju, jako je dobar primjer bečki slučaj, odnos prema medijima i odnos prema građanima također je važno, nije sad ovdje tema što ulazi u obrazovanje, u područje obrazovanja budućnosti. Naime, kada govorimo općenito o gospodarskim kaznenim djelima, naravno, kao i za poduzetnike, tako i za dužnosnike, ovisi o tome, ovisi od utvrđivanja odgovornosti o znanjima koje oni moraju imati iz druge grane prava. Evo, ovi su studenti gospodarskog kaznenog prava, naime, bez poznavanja propisa funkcioniranja, kako biznis sektor funkcionira, isti ne mogu odgovarati, ali mogu ni dužnosnici za svoje propuste, tako da je jako važno da se opuste apsolutno u sve edukacije. I šta je sad to? Koja su to etička načela koje se naši dužnosnici trebaju pridržavati, a posebice su važni i za odnos sa privatnim sektorom? Načelo zaštite javnog interesa i očuvanja povjerenja građana. Koliko god nam se to činilo kao floskula, i sad, ajmo meni, sad ćemo još jednu floskulu promoviti u našoj državi, ali te floskule su zapravo jako važne i trebamo osvijestiti što to znači. Naime, kada smo izabrani na dužnosničku poziciju, što god radili ili ne radili, jasno je da u tom trenutku nam je javni interes prije privatnog interesa. I ako nismo sposobni to raditi, u konačnici, sad govorimo dopiski možda, ali nešto je na čemu svi trebamo raditi, svima trebamo težiti, nećemo odustati, ne bi smjeli, bar ne ja iz svog područja znanstvenog djelovanja, to osvijestiti. Poanta je, ako to stavimo i ta načela usvojimo kao vlastito, što smo dužni prema kodeksu, onda nam je sasvim jasno što to znači i ako to u potpunosti razumijemo, puno nepravilnosti i